Pratite Studio 4. Hrvatsku kao visokotehnološku destinaciju nije teško zamisliti. Inovacijski kampus i razvoj novih tehnologija za korištenje energije i umjetne inteligencije, investitori koji podržavaju start-upove iznikle iz akademske zajednice, dok domaći i strani renomirani stručnjaci prenose znanje studentima iz cijeloga svijeta. Dijelovi te vizije već se ostvaruju na Fakultetu elektrotehnike i računarstva, fakultetu koji ima svoju solarnu elektranu, mrežu alumnija i živu start-up zajednicu u koju poslovni svijet itekako želi uložiti. Naš današnji gost je dekan tog fakulteta, profesor dr. Vedran Bilas. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Jesmo dobro u uvodu opisali vašu viziju? Pa jeste, da. Hrvatska kao visokotehnološka destinacija je jedna vrlo ozbiljna, ja bih rekao, vizija, dalekosežna, ali mnogi elementi te vizije danas postoje. Oni se trebaju snažnije uvezati i rekao bih treba im dati malo jaču i političku potporu, tako da, evo, nekako mi se čini da je zgodno to usporediti s integracijskim procesima koje su obilježile zadnjih 30 godina Hrvatske države, gdje smo tražili svoje mjesto među zemljama zapadnog svijeta na različite načine. Danas smo u potpunosti integrirani u Europskoj uniji. Našli smo svoje mjesto i u političkom, financijskom i gospodarskom smislu. I sljedeći korak, čini mi se, prirodan je potpuno se integrirati u europski visokoškolski, visokoobrazovni i znanstveni prostor i na taj način staviti Hrvatsku na mapu Europske unije i kao visokotehnološku destinaciju. Namjerno koristim taj termin destinaciju zato što je lako ga usporediti s onim što radimo u turizmu. Evo, ovih dana se puno priča o tome kakva je turistička sezona, koji su rezultati, šta se može, šta se ne može. Meni se čini da bismo trebali hrvatska sveučilišta, hrvatske institute, hrvatske visokotehnološke ekosustave brendirati i međunarodno ih pozicionirati kao i hrvatske turističke destinacije. Ovo što opisujete čini se zapravo i kao jedini način da zadržimo vrhunske stručnjake u Hrvatskoj, jer danas u svijetu kada možemo raditi gotovo od bilo gdje, mnogi od njih radije bi odabrali Hrvatsku za rad ako mogu konkurirati bilo kome u svijetu. Pa tako je. To je element te vizije, je raditi iz Hrvatske za cijeli svijet i biti najbolji u onome što radite na svijetu. U tome već ima primjera, naravno da ima primjera klasične hrvatske industrije koja postoji već desecima ili čak neki od njih i stotinu godina, ali imamo primjere i hrvatskih novih tehnoloških poduzeća koje u tome uspijevaju, bilo da je to umjetnoj inteligenciji ili informacijskoj tehnologiji, u elektromobilnosti, dakle električnim automobilima, umjetnoj inteligenciji koju sam spomenuo, ili robotici. Fakulteti ili sveučilišta i znanstveni instituti su jezgra, kičma takve organizacije. Naši mladi ljudi koji se odluče školovati u Hrvatskoj traže svoje prilike. Traže prilike za dobar život, traže prilike za profesionalni razvoj, a njima je otvoren praktično cijeli svijet. Dakle, oni će otići tamo gdje procijene da je za njih bolje. I u ovom trenutku mi konkuriramo za njihov ostanak sa svim ostalim razvijenijim ili tehnološki ili poslovno atraktivnim mjestima i državama. I tu se jednostavno, ja bih rekao, treba promijeniti način razmišljanja o tome. Mi ne trebamo biti opterećeni koliki broj tih mladih ljudi ide, jer oni zapravo trebaju ići, prirodno je da odlaze i traže nešto za sebe. Trebamo razmišljati o tome koliki broj njih se vraća i još više koliki broj onih koji nisu iz Hrvatske prepoznaju Hrvatsku kao priliku u koju trebaju doći i obrazovati se. Opet se vraćamo na tu ispred pozicije fakulteta kojeg ja predstavljam, dakle tehnološke, tehničkog fakulteta kao visokotehnološku destinaciju, prepoznati Hrvatsku kao mjesto, kao državu, kao gradove u koje se dolazi studirati, gdje se dolazi raditi i razvijati karijera. Neki od njih će ostati za uvijek, neki će ostati neko vrijeme, ali bez te cirkulacije u kojoj naši mladi traže nešto bolje za sebe negdje drugdje i vraćaju se, ali neki drugi dolaze ovdje, mi jednostavno ne možemo prosperirati. Hrvatska ne može biti uspješna, ne može biti, da tako kažem, bogatija, prosperitetnija, ne može biti zemlja zdravih, sigurna zemlja bez onih koji stvaraju više vrijednosti, a više vrijednosti se jednostavno stvara tako da imate više znanja. Ključno je pitanje što im sada nudimo, a što bi mogli i trebali ponuditi. Vaš fakultet je uvijek, ako ne najpoželjniji, sasvim sigurno na tom tehnološko-tehničkom području. Dobivate
zaista kremu naših učenika, najbolje učenike. Talent je tu. Što dalje s njim? Pa hrvatski talent je tu i evo, bilo je dosta i komentara i govora u zadnjih nekoliko mjeseci nakon rezultata državne mature, upisa na fakultete, da sveučilišta i veleučilišta, o kvotama, o nepopunjenosti i tako dalje. Ne bih sad ponavljao te brojima. Pa i o pragovima prolaznosti. Tako je. Neki misle da je, su stvari jednostavne i da zadržati poziciju interes maturanata i budućih studenata jednostavno nije. Mi radimo jako puno na tome. Radimo već jedno 10 godina vrlo intenzivno na programu koji se zove ŠUZA, kojim populariziramo i struku i znanost, cjelokupni STEM. Kroz naše programe godišnje prođe preko 20.000 osoba, što osnovno srednjoškolske djece, što njihovih roditelja, profesora, nastavnika itd. Znači, mi se jako trudimo oko toga i rezultati su dobri. Dakle, mi i dalje imamo iznimno visoki interes hrvatskih maturanata za upis naših prijediplomskih studija, elektrotehnike, informacijske tehnologije i računarstva. Tu mogu istaknuti da među 1000 najboljih maturanata na testovima državne mature matematike, više razine i fizike je njih između 450 i 500 odabralo naš fakultet zadnjih 10 godina, otprilike takva situacija. Dakle, tu smo zadovoljni, radimo dosta, imamo dobre rezultate i na tome ćemo nastaviti. Ono što je za nas izazov kojim se bavimo isto tako već godinama, ali je očito da trebamo i mijenjati način koji to radimo i tražiti nove modele, je kako privući strane studente, jednako dobre, jednako kvalitetne strane studente na studijske programe na FER-u. I za sad se pokazuje kao najbolji model takozvani evropski zajednički diplomski studij. Mi ovog trenutka imamo ugovore za 3 takva projekta u okviru Erasmus programa. To su programi ili projekti u kojima sudjeluju 3 evropska sveučilišta, naravno sveučilište u Zagrebu, odnosno FER kao hrvatski partner. I tako, dakle, imamo 3 trenutno projekta od ukupno 7 ili 8 koji se izvode na sveučilištu u Zagrebu. Taj model je dobar zato što kroz njega se odabiru izvrsni kandidati iz cijelog svijeta. Potpunosti je financiran kroz takve projekte, dakle i potpore studentima, studentski život, ali i troškovi izvođenja nastave na sveučilištima. Takvi programi traju za vrijeme održavanja takvih projekata i tražimo načina kako da oni ostanu održivi, da trajno budu izvedivi. I kroz takve programe ne dolaze stotine studenata, dolaze možda par desetaka studenata godišnje, ali ponavljam, to su izvrsni studenti koji mogu odraditi i odrađuju svoje prakse u Hrvatskoj, u hrvatskim poduzećima, koji isto tako izrađuju svoje diplomske radove u suradnji s hrvatskim poduzećima i koji su kandidati, izvrsni kandidati za ostanak i rad u Hrvatskoj. Zašto mislite da je takva internacionalizacija visokog školstva nužna? Zašto je važna za vaš fakultet? Zašto za naše sveučilište? Pa jednostavno, bez toga mi ne možemo u budućnosti funkcionirati. Otprilike pokušao sam to već reći, ali mogu ponoviti. S jedne strane je činjenica da je demografska situacija u Hrvatskoj takva da jednostavno broj učenika, broj djece, broj učenika i broj budućih studenata pada i ne možemo to promijeniti. To, mislim, mi to želimo promijeniti, ali statistika je takva kakva je. S druge strane, da bi uopće Hrvatska, dakle, da bi sveučilište moglo funkcionirati i da bismo zadržali aktivnosti, da bismo zadržali znanja, vještine, kadrove koje sad imamo, trebamo imati studente koji dolaze izvana. Ali ja bih rekao da treba šire gledati i da je to potreba hrvatskog društva i hrvatske industrije. Mi ne možemo razvijati hrvatsku visokotehnološku industriju sa bazom učenika ili studenta koje trenutno imamo. Hrvatskoj svake godine, pogotovo u užem smislu IT-a, dakle u proizvodnji softvera, konkretnije danas umjetnoj inteligenciji, nedostaje na stotine inženjera koje mi u Hrvatskoj jednostavno ne možemo školovati iz postojećeg broja hrvatskih učenika koji ulaze u visokoobrazovni sustav. I ponavljam, ta potpuna integriranost i u visokoobrazovni prostor i u istraživački prostor ili, ako hoćete, onda u širem smislu i u lance vrijednosti je nešto bez čega Hrvatska ne može funkcionirati. Mi ne možemo ostati po strani tih procesa. Trebamo se ugledati na one koji su na tome isto tako mukotrpno radili. Možda u Europi najbolji primjer za nas trenutno Portugal,
koja je vrlo slična zemlja Hrvatskoj, makar po standardu ili možda po tehnološkoj razvijenosti, koji je uspio u zadnjih nekoliko godina preokrenuti trendove, gdje raste broj vrhunskih istraživačkih projekata, gdje raste broj vrhunskih istraživačkih institucija, ali raste neto broj diplomiranih stručnjaka. Dakle, naravno da njihovi stručnjaci i dalje odlaze u susjedne zemlje ili sjevernije u Europu, ali u Portugal se počelo dolaziti. Dakle, imamo od koga i naučiti kako se to radi. Rekao bih da s onim što smo do sada radili, kako smo do sada radili, nećemo moći napraviti takve ozbiljnije iskorake. A ti ozbiljni iskoraci bi se trebali mjeriti u konkretnom, vrlo konkretnom broju studenata, ali ne samo studenata, nego i istraživača koji dolaze raditi na naše projekte, na čemu naš fakultet već ima rezultata, i stranih profesora koji će doći raditi u Hrvatsku. Tu se otvaraju onda nova pitanja, a to je mogu li oni predavati na svim razinama studija, koliko poznaju hrvatski jezik, hoće li se taj studij izvoditi na hrvatskom jeziku ili na engleskom jeziku i tako dalje. Dakle, to su konkretna pitanja. Zagovaramo snažno formiranje nacionalnog koordinacijskog tijela po uzoru na neke druge teme, kao što su, ne znam, digitalna transformacija, na primjer. Što bi to tijelo radilo? To tijelo bi moglo postaviti nacionalne politike, vrlo jasno ih interpretirati, dokumentirati i uz akcijski plan redovito nekoliko puta godišnje sa najviše političke izvršne razine provjeravati što se sa tim akcijskim planom, odnosno tim politikama, zbiva. To je koordinacija i Ministarstva vanjskih poslova, unutarnjih poslova, Ministarstva znanosti, Ministarstva gospodarstva, Ministarstva rada itd. Dakle, pitanje je za studente koji dolaze u Hrvatskoj, kako je njihovo zdravstveno osiguranje, imaju li oni stipendije, pružaju li im stipendije država ili eventualno budući poslodavci, kakav je smještaj tih studenta. Osvrnimo se samo na Zagreb. Zagreb je postao vrlo skup grad, vrlo teško se dolazi do smještaja. Nije bilo značajnijih investicija u smještajne studentske kapacitete desecima godina ili dulje od toga. Puno je obećanje. Pa ima tu obećanje, ja bih rekao da ima puno dobre volje i da ima konkretnih, vrlo konkretnih pomaka, ali bi ih trebalo sinkronizirati i dati im novu snagu. Pitanje je recimo koje su to zemlje kojima se mi obraćamo kad tražimo strane studente iz perspektive hrvatske vanjske politike, sigurnosne politike i evropske politike. Kako to radimo, imamo li dovoljno dobru konzularnu mrežu i takve susjedstvo. To je puno različitih detalja u različitim domenama koje se, nažalost, ne rješavaju na nekakav sustavan način. Meni se čini da bi jedno takvo koordinacijsko tijelo imalo velikog smisla i da bi vrlo brzo dalo konkretnih rezultata. Spominjete europski istraživački prostor. Kako vidite, kako smo mi trenutačno u njemu pozicionirani i što treba raditi da se dobije na prepoznatljivosti? Kad govorimo o europskom istraživačkom prostoru, onda prije svega mislimo na to koliko hrvatski istraživači, hrvatske institucije sudjeluju u programima i projektima koje financira izravno Europska komisija. Taj program se zove Obzor ili Horizon, ovog trenutka Horizon Europe. I Hrvatska ne stoji baš najbolje u tome, ima puno prostora za napredak. Pitanje je na koji način je opet stimulirati istraživače i institucije da u tome sudjeluju. To su vrlo kompetitivni projekti. Prolaznost je ispod 10%, 5% ili nešto poput toga u pojedinim pozivima. Međutim, za Hrvatsku i za nas kao fakultet ili sveučilište je vrlo važno sudjelovati zato što time ulazimo u mrežu onih koji su zaista dobri, koji su izvrsni, gdje možemo razmjenjivati znanja i ljude. Ulazimo u teme koje su jako bitne, koje su aktualne teme evropske međunarodne industrije i najnovijih trendova, što je iz znanstvene perspektive vrlo bitno, jer onda ćemo moći angažirati više doktoranada na boljim temama i tu privlačiti doktorande iz inozemstva. Ovoga trenutka Fakultet elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu je najbolje pozicionirana hrvatska institucija u tom programu. Bila je i uz Institut Ruđer Bošković u prethodnom programu. Mi trenutno imamo 17 ugovorenih projekata, oko 8,5 milijuna eura izravnog financiranja za naš fakultet, što je dobro. Mi naravno bismo željeli da to bude i više, ali u tom smislu integracije europski istraživački prostor bih rekao da smo dosta dobri. Vrlo brzo, ja se nadam, unutar mjesec dva dana ćemo moći hrvatskoj javnosti prezentirati još neke nove projekte
o kojima se pomalo pričalo, koji će značajno transformirati hrvatsku znanost i visoko obrazovanje, koji će isto tako značajno dignuti međunarodnu vidljivost hrvatske znanosti i gdje se nadamo da ćemo privući veliki broj stranih istraživača, a onda i stranih studenata u Hrvatsku. Mi se jako trudimo u dnevnoj praksi i sa našim kolegicama i kolegama na sveučilištu u Zagrebu, ali i na drugim sveučilištima u Hrvatskoj, prenijeti naše iskustva i znanja na koji način se dolazi do tih projekata, kako se prijavljaju ti projekti, kako se ti projekti provode, tako da povećamo broj onih koji su zainteresirani. Ali moram reći, tu su ključni zaista ljudi. U razgovoru sa sveučilišnim profesorima nekako kao da im nedostaje motivacije. Često kažu da to vide kao dodatni posao za koji nisu zapravo dodatno plaćeni i dalje moraju raditi sve što su radili do sad, a dobivaju samo više posla i više odgovornosti. Pa to je jednim dijelom istina. Bih rekao, hrvatski sustav visokog obrazovanja i uopće kao javna služba slabo vidi razlike u kvaliteti i ne poznaje neke izravne mehanizme nagrađivanja onih koji rade više, koji rade bolje, koji rade na prestižnim institucijama. Tako da bi se dijelom složio s tim argumentima. Kad gledamo našu instituciju, mi se vodimo logikom da je to naš posao i da upravo dobivanje takvih projekata i angažiranje mladih ljudi na tim projektima je ono što trebamo raditi i vodimo se zapravo vlastitim rezultatima i postignućima. Mi želimo to napraviti. Ja. U nekim, treba biti tu otvoren, iskren, u nekim disciplinama ili dijelovima struke je to lakše, da tako kažem, zato što jednostavno su okolnosti takve, u nekima je teže, ali i na tome se radi, tako da se kontinuirane te stvari mijenjaju. Mi kao institucija potičemo i podržavamo naše profesore i istraživače koji se usmjeravaju na međunarodne projekte na način da s njima stavljamo na raspolaganje dio prihoda koje institucija ostvaruje kroz takve projekte, kroz koje onda oni mogu usmjeravati razvoj svojih istraživačkih grupa, mogu dizati standard svojih istraživačkih grupa, povećati mobilnost, a isto tako i financijski nagraditi voditelje ili neposredne sudionike tih projekata. To je jako bitno. Treba isto tako reći da ti modeli nagrađivanja istraživača nisu samo hrvatski problem. Ima u EU dosta različitih inicijativa i modela kako se pojedina sveučilišta snalaze u tome. Osnivaju se i prateće institucije i nova poduzeća koja u tome sudjeluju, tako da ima dosta modela. Ono što bih rekao, jako je bitno da ovaj sustav o kojem govorimo, integriranje u europski istraživački prostor, ne isključuje nacionalno financiranje. Hrvatska je u prethodnom razdoblju dosta se oslanjala na to međunarodno financiranje i manje je bilo izvora financiranja iz nacionalnih, kroz nacionalne programe, što nije dobro. Nacionalni izvori financiranja trebaju pružiti stabilnost, da tako kažem, jednu smirenost znanstvenog istraživačkog sustava, gdje onda istraživači mogu planirati razvoj svojih istraživačkih grupa, tema kojima se bave na srednji rok. Stalno trčanje za novim projektima je vrlo naporno, vrlo rizično i iscrpljujuće, tako da razumijem da neki jednostavno nemaju snage sudjelovati u tome, ali opet, kad opet gledamo širi kontekst, bez toga mi jednostavno nismo dovoljno konkurentni, nismo dobri i one ciljeve koje smo spominjali na početku, a to je zašto mi postojimo, ne postojimo zato da bismo imali projekte, mi postojimo zato da se u Hrvatskoj živi bolje. I da bismo u Hrvatskoj živjeli bolje, da bismo bili odgovorni prema društvu, prema zajednici, prema okolišu. I da se svo to znanje primijeni. Tako je. A onda se trebamo imati projekte i nema drugog odgovora na to. I za kraj, kad smo kod te primjene znanja, tu ulazi jedna vaša izuzetno važna inicijativa Nukleus, koja je povezala i poslovni svijet i akademsku zajednicu sa nizom start-upova. Kako to napreduje? 2 godine je u tijeku. Koji su rezultati? Fakultet je od prije 10 godina osnovao inovacijski centar Nikola Tesla s ciljem intenziviranja tih aktivnosti transfera tehnologije i podizanja tehnološke razine Hrvatske, koju stalno spominjem jer je ona dio naše misije. U okviru inovacijskog centra je prije 2 godine formiran program Nukleus, koji ima svoju povijest u programu SPOK koji je krenuo na fakultetu za potporu studentskom poduzetništvu i s vremenom je se pokazalo da zapravo treba tražiti više prilika među istraživačima i rezultatima koji su nastali na istraživačkim projektima,
i onda se transformiraju u konkretne ideje, nakon toga proizvode i usluge koje idu na tržište. Nukleus to radi jako dobro. Nukleus ima metodologiju formiranja timova i njihovog educiranja i pripremanja za pokretanje poduzeća i nakon toga vođenje tih poduzeća do izlaska na tržište, dobivanje investicija. Jako je važno za spomenuti da Nukleus nije isključivo orijentiran na fair, da traži i nudi svoje usluge i drugim akademskim partnerima, da su današnji projekti Nukleusa multidisciplinarni, da su timovi multidisciplinarni, da su te ideje sve bolje, da je interes investitora kojih u Hrvatskoj danas ima puno više nego što je bilo u zadnjih 10 godina, zahvaljujući izvrsnim rezultatima hrvatske tehnološke industrije, hrvatskih startupa i da su prilike za ta nova poduzeća koja nastaju u Nukleusu vrlo velika. Nema druge nego mi moramo poticati i tražiti načina kako formirati ta poduzeća. Oko tih vrlo malih poduzeća će se onda okupljati novi mladi ljudi koji će u njih učiti, koji će u njima raditi, koji će, bez obzira što većina takvih poduzeća propadne, vrlo mali broj, dakle, puno manje od pola ih uspije, ali svi oni koji prođu kroz takve programe, koji steknu takva znanja, koji se okuraže, da tako kažem, bit će oni koji će u sljedećem koraku prenijeti na nekog drugog. Kako Amerikanci kažu, dobar si ako si propao barem 3 puta. Ili kao što kažu u startup zajednici, ideje su jeftine, bitne realizacije. Tako. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam na pozivu.